Hoćemo sada do Lavova i našeg Branimira Zekića. Što znamo o istrazi nakon otkrivanja žrtava u Buči i drugim oslobođenim gradovima u Kijevskoj regiji? Najintenzivnija istraga u ovom trenutku upravo se provodi u Kijevskoj regiji. Ona ide u nekoliko koraka. Prvo ulazi vojska koja osigurava teren koja ga čisti od mina i eksplozivnih naprava koje su ostale od ruskih trupa, a potom dolaze policijski istražitelji koji evidentiraju ratne zločine, izvode dokaze, fotografiraju tijela ubijenih civila. U sklopu tih istražiteljskih akcija je i humanitarna pomoć stanovništvu, lokalnom stanovništvu, koje je u proteklih 35 dana prošlo vjerojatno najgore vrijeme svojega života. Iz ovih snimki vidimo da je bilo i mučenje, da se ide od kuće od podruma do podruma gdje se nalaze brojna tijela civila. Glavna ukrajinska tužiteljica kazala je da se dokazi izvode ne samo u Kijevskoj regiji, nego širom Ukrajine u onim krajevima gdje se to može napraviti od borbenih djelovanja. Osim same Buče, najviše stradalih civila je u Irpinju, u Borodjanki, ali i u gradu Hostomelu. Jednu dramatičnu poruku jutros je iz Hostomela poslao lokalni vojni zapovjednik. On kaže da u Hostomelu trenutno ne znaju za sudbinu više od 400 civila, a dio stanovnika Hostomela pronađen je u Buči, iz čega se osnovano sumnja da su ruske trupe u povlačenju iz gradova u Kijevskoj regiji premještali tijela ubijenih civila. U ovih dana i dalje će se voditi vrlo intenzivna istraga. Kad govorimo o razmjerima toga zločina, u ovom trenutku vjerojatno nema dovoljno policijskih istražitelja koji bi sve to evidentirali. Kakva je, Branimire, situacija u ostalim dijelovima Ukrajine? Guverner Luhanske oblasti pozvao je sve stanovnike da se što prije evakuiraju dok to još uvijek mogu, dok još uvijek voze autobusi i vlakovi, jer se u narednim danima očekuje nova ruska ofanziva na Donbas, odnosno na samoproglašene pokrajine Lugansk i Donjeck. Ukrajinska strana traži od ruske vojske da osigura kontrolne točke na kojima bi se organizirala sigurna evakuacija. Ti pokušaji zasad ne uspijevaju, kao što ne uspijevaju ni u Mariupolju, najteže pogođenom ukrajinskom gradu na jugoistoku. Prema podacima Britanskog ministarstva unutarnjih poslova, Mariupolj je i noćas jako snažno gađan. Rusi su intenzivirali svoje napade. Ponudila se Turska da krene u jednu evakuaciju s Azovskog mora da bi tim putem evakuirali najteže ranjene civile u Mariupolju. Međutim, ruska strana je to odbila. Znamo da ruska mornarica kontrolira Azovsko more. Reagirao je predsjednik Zelenski. On je u izjavi za turske medije kazao da Rusija zapravo ne pripušta nikoga u sam Mariupolj da bi prikrila dokaze o ratnim zločinima. Ratnih djelovanja bilo je i na Crnom moru u Luci Mikolajev. Pripadnici Međunarodne humanitarne organizacije Liječnici bez granica kažu da je u proteklih nekoliko dana više puta gađana gradska bolnica, i to kazetnim bombama, čija zabrana je zabranjena prema brojnim međunarodnim konvencijama. Hvala ti na svim informacijama iz Ukrajine. Bio je to uživo iz Lavova naš Branimir Zekić.